Za početak, zašto sada ova konferencija i koja je namjera, konačna svrha nakon završetka? Ova konferencija upravo danas iz razloga što se nalazimo u jednom kritičnom trenutku u Republici Hrvatskoj, dakle slaže se nova vlada Republike Hrvatske. Ako mogu kolege iz IDS-a tražiti da se grade cesta u Istri i to uvjetovati potpisima, onda isto tako možemo ponovno aktualizirati mi našu brza cesta Zagreb, Bjelovar, Virovitica. Na ovom području, dakle području Virovitičko-podravske županije i Bjelovarsko-bilogorske županije, i mi imamo svoj politički utjecaj i mi imamo svoje saborske zastupnike koje mogu utjecati. Vrijeme je da se ova brza cesta koja je nepravedno zanemarena protekle 4 godine, da se ponovno aktualizira na radost građana i građanki Bjelovara i Virovitice, odnosno Bjelovarsko-bilogorske i Virovitičko-podravske županije. Razlog zašto smo danas u ovakvom, ono što sam posebno ponosan sam zbog toga što sami odaziv govornika koji će već danas sudjelovati na ovoj konferenciji dovoljno govori o važnosti ove brze ceste. Svi zajedno smo danas stavili na stranu različite svjetonazore, različite političke opcije i danas smo odlučili ovdje poslati poruku javnosti da i dalje brza cesta postoji, da se ona treba samo aktualizirati i da se treba uvjetovati novu vladu da je ova cesta potrebna ne samo radi povezivanja, nego ova brza cesta je potrebna i zbog razvoja gospodarstva i grada Bjelovara i grada Virovitice. Osim vas i koalicijskih partnera HDZ-a, župan Bjelovarsko-bilogorski je tu, tko još iz drugih političkih opcija? Mi smo nažalost zvali danas i gradonačelnika, međutim on se ispričao zbog nekih svojih protokolarnih obveza, što mi je izuzetno žao da gradonačelnik grada Bjelovara nije pozdravio ovaj skup, ali vjerujem da dao je svoju podršku ovoj temi. Što se tiče ostalih političkih opcija, ovdje su dakle pripadnici domoljubne koalicije, ali ovdje su isto tako i 4 buduća saborska zastupnika koji će sigurno krojiti i lokalnu politiku na ovom području. Ako je IDS mogao uvjetovati premijera Milanovića sa 3 ruke za 3 milijarde kuna, onda mi možemo i sa naše 4 ruke uvjetovati novog hrvatskog mandatara da se ovdje počne graditi cesta koja košta 10 puta manje. Ipak podravski krak Y se gradi do Križevaca. Mi smo tražili odgovor zašto ne i do Bjelovara od Hrvatskih cesta, odgovoreno nam je vrlo šturo zbog krize izvođača radova. Vaš komentar? Pa i to je jedan od razloga zašto smo željeli upravo danas aktualizirati ovu temu, ovu cestu, upravo iz tog razloga što stalno nikada nema novaca. Međutim, očito vidimo da se prema Koprivnici i Križevcima krak ceste gradi. Što se događa i zašto se zadnje 4 godine nije radilo ništa po pitanju brze ceste prema Bjelovaru, prema Virovitici, moramo pitati još uvijek aktualnu hrvatsku vladu. Mi se nadamo da će se vlada promijeniti, da će doći neka nova vlada, ali onda moramo biti spremni postaviti svoje uvjete građana ove županije, uvjete građana Virovitičko-podravske županije. Hvala lijepo. Brza cesta, mislim prioritet, to sam zaboravio reći, brza cesta je u biti najglavniji strateški projekt ove županije. Znači, kada bismo odabrali 3 ili 4 glavne političke teme, glavne želje građana ovih županija što se tiče nacionalne razine, najglavniji, dakle, broj 1 tema bi bila, odnosno projekt bi bila brza cesta. Evo sad kad ste to spomenuli, još jedno pitanje, imali smo možda tada kada je premijer tadašnji Sanader otvarao svečano radove i ja sam bila tamo, najjači broj političara ikada iz Bjelovara, pa eto kako je neslavno završilo. Da, ali barem se nešto događalo po pitanju brze ceste, barem je bila u planovima, barem se po njoj radilo. Zadnje 4 godine nismo niti jednu riječ praktički čuli o brze ceste. Dakle, ja sam novi saborski zastupnik, nadam se da ću to postati u četvrtak. Znači, bit ću novi saborski zastupnik, nažalost jedini sam. I svjestan sam toga da sa jednom rukom, odnosno s jednim glasom u Hrvatskom saboru, brza cesta je preveliki projekt da bi to uspio. Upravo iz tog saznanja sam odlučio okupiti ovdje sve relevantne političke čimbenike u ovoj županiji i u susjednoj Virovitičko-podravskoj. Mi moramo shvatiti da Bjelovarsko-bilogorska županija je mala na karti Hrvatske, ali zajedno sa Virovitičko-podravskim kolegama možemo učiniti ponovno da se brza cesta stavi u prioritete Republike Hrvatske. Kad govorimo o brzoj cesti koja treba povezati Zagreb sa Bjelovarom, ali u konačnici sa Viroviticom, Barčom, pa na kraju krajeva i sa Budimpeštom, to je nešto što postoji u strategiji već 50 godina. Dakle, to je struka rekla kao poveznicu dviju država. Ono što bih istakao da ovog trenutka cesta koja je došla do Bjelovara projektom zapravo je na pola i gotova. Ona je ugovorena, 300 milijuna kuna je utrošeno i istakao bih da ono što želimo je da se ona u cijelosti dovrši. Županija je naravno kroz ovo vrijeme napravila niz
poteza. Mi smo tražili kao prvo da se uopće uđe u gradnju. Napravljena je studija još 2007. godine. Moram reći da i sada imamo problema sa time. Naime, novom prometnom strategijom na kojoj smo dali niz primjedbi i napravljeno okrugli stol, utvrđeno je da će se brza cesta graditi do Bjelovara u neko vrijeme, ali da se neće nastaviti. Mi želimo da se što prije to desi, jer u konačnici radi se o prometnoj povezanosti gotovo 1 milijun ljudi koji prilježu ovoj cesti, dakle ne samo Bjelovarsko-bilogorske županije, nego recimo Podravske i mnoge druge. Želimo da to bude osnov razvoja gospodarstva i želimo da se to desi što prije. 300 milijuna kuna mislim da se može naći za završetak ove ceste. Kako tumačite primjerice podatak da ovim dijelom do Koprivnice na dan prođe 4000 vozila, do Bjelovara 7000 vozila, ipak evo do njih, do Križevaca uskoro će biti gotovo? Naša prometnica zapravo, kad gledamo po danu, gotovo jednako ili čak i ponekad i više kako koja godina prometa nego prometnica primjerice Zagreb-Split. Očito je da moramo i trebamo dovršiti ovu cestu. Reći ću i to da kada govorimo o dovršetku, a treba dovršiti i oba poteza, i prema Virovitici i prema Bjelovaru i nastaviti prema u konačnici završetku ukupnosti cesta, da naš prometni pravac zapravo duplo manje košta, a ima duplo više vozila. Pa evo, današnja konferencija organizacije Hrvatske socijalno-liberalne stranke na kojoj smo se odazvali kao zainteresirani partneri u Domovinskoj koaliciji, jer smo i sami bili inicijatori zapravo izgradnje ove brze ceste u početcima, kasnije pretvorene u autocestu Vrbovec-Bjelovar-Virovitica i Vrbovec-Koprivnica. Taj Podravski Y, ili danas kako bi ga nazvali Panonski Y, koji je nužna i potrebna u gospodarskom razvoju, napretku i demografskoj obnovi, sigurno je preokupacija koji je krucijalni projekt na ovim našim prostorima koji bi sigurno doprinio daljem razvoju, napretku i zbog toga želimo potaknuti već sada u početku konstituiranja Sabora kao i nove vlasti kako bi svi zajednički koji smo izabrani otklonili daljnju stagnaciju naših krajeva, a jednako tako kako bi potaknuli i u planu izgradnje cestovne infrastrukture omogućili da to bude sagrađeno u narednom periodu. Do sada smo vidjeli, a imamo i dokumentaciju koja jasno govori da od onoga dana kada je početa gradnja kao autoceste, kada se prešlo sa brze ceste na autocestu, da se sagradilo određeni dio od 10 km prema Bjelovaru, prema Farkaševcu zapravo, navezen je sloj, imamo sve poslikano, napravljeno je 11 objekata nadvožnjaka i mostova i stalo se. Dolaskom bivše ove nesposobne vlasti, stalo se sa svim radovima, čak su zastupnica iz Bjelovara kao i drugi tvrdili, kao i ministar prometa i veza, tvrdili su da nisu ni jedne tačke betona stavljene na taj pravac ceste i zaustavili su sve radove. Ali tvrdili su da nije bila dobra dokumentacija. Dokumentacija je bila dobra, raspisan natječaj, izabrani izvođači radova, napravljene ugovorne forme i to je ono najgore što ti izvođači radova vjerojatno u svojim tužbama prema državi Hrvatskoj ili prema Hrvatskim autocestama će ostvariti svoju pravičnu naknadu s obzirom da su ugovori bili pravovaljani. Zaustavljeno je sve samo iz političkih razloga. Kako tumačite ovo što se gradi prema Križevcima, skoro će biti gotovo, prema Bjelovaru ništa već godinama? Pa to vam je jasan odgovor. Crveni u Koprivnici dobivaju ono što im je njihova partija omogućila iz države. Pitanje je samo kako. S obzirom da u planu izgradnje cestovne infrastrukture na tom pravcu je za ovu godinu 0 kuna. Ne znam od kud su namaknuli novac. A kako mislite da će se namaknuti novac sad dalje za gradnju, kakve su ideje? Pa gledajte, nekoliko momenata postoji. Jedan najobjektivniji koji bi bio najbolji gospodarstvu je izgradnja, vraćanje ugovorne forme, raskidanje ovih ugovora, vraćanje u nadležnost Hrvatskih cesta i izgradnja brze ceste. Ta bi bila najjeftinija za naše gospodarstvo, ta bi bila najoperativnija i najbrže sagrađena. Ona bi se mogla graditi iz fondova Europske unije. Autoceste nisu podložne financiranju fondova Europske unije za cestovnu infrastrukturu i za ravnomjerni razvoj zemalja Europske unije. Znači HDZ je promijenio stav više nisu za autocestu, već za brzu cestu. Pa gledajte, o tome ćemo razgovarati kad vidimo forme i mogućnosti. Vjerojatno, vlada je donijela odluku, no međutim ugovori nisu poništeni nikada. Znači, SDP-ova vlada je donijela odluku da nije više autocesta, nego da je brza cesta i
trebali su krenuti u izgradnju, trebali su dokumentaciju priložiti, trebali su se javiti na natječaj za europske fondove, nisu ništa učinili. U tome je problem. Ne znam kako sada grade iz kojih sredstava kada su u planu izgradnje sredstva 0 kuna. To je pitanje. Pa to je pitanje svih pitanja. Koja su to sredstva kada nisu planirana u cestovnoj infrastrukturi? Ja imam sve to izvađeno. HDZ ne mijenja, nego gleda kako najbolje riješiti i kako najefikasnije i najbrže postići efekte koji će kroz gospodarski oporavak, a cestovna infrastruktura donosi gospodarski oporavak. Svi poduzetnici koji su razgovarali s nama u Virovitici su pitanje, kad moram 2 sata jahati do Virovitice ili 2,5, kad me 5 puta policija zaustavi, onda ja ne želim tamo dolaziti investirati, niti želim otvarati svoje pogone. Bez obzira što mu je jeftinije, što ima pristupačno zemljište po kunu kvadratnih metara za proizvodnju, što ima svu infrastrukturu napravljenu, zone nam još uvijek su prazne. Iako se počelo nešto događati, ali da je brza cesta, vjerujte da bi to oporavilo naš kraj, a vjerujem i Bjelovarsko-bilogorsku županiju još dodatno unaprijedilo i razvilo. Jedna mogućnost koja postoji za investiranje je propala. Ja sam predlagao kao član upravnog odbora Fonda hrvatskih branitelja da se HT-ove dionice pod kraj prošlog mandata, to je 2010. godine, prodaju, da se milijardu i nešto kuna uloži kao investicija u ovu izgradnju autoceste i da 30 godina ili 35 godina Fond hrvatskih branitelja bude koncesionar na toj dionici. To nije prihvaćeno. Dionice HT-a su propale i 1,2 milijarde kuna je propalih novaca. Evo, to se dogodilo. Znači, postoje načini i mogućnosti kako se može graditi, kako se može investirati. Ovako imamo promašeno vrijeme, propale novce i neizgrađenu cestu.